I ako uzmete dakle da je od 2003. kada je projekt vrijedio, nazovimo ga 80 miliona eura, na koliko je procjenjivan, danas narastao na 1,2 milijarde eura po procjenama investitora i grada Dubrovnika, onda je jasno da se tu ne radi o istom projektu. Postavlja se temeljno pitanje o kojem projektu mi govorimo, onom koji je napuhavan kroz korupciju ili onom što je stvarno u ishodu bilo. Prema tome, ako korupciju doživljamo kao legitimno način rješavanja problema i ako je toleriramo u ovome društvu, onda jednostavno možemo legalizirati korupciju kao sustavan način rješavanja svih problema u društvu. Pošto ovi građani koji su ovdje to ne izabiru, pošto redovito glasaju za očito neke stranke koje također to ne obećavaju, onda se postavlja pitanje što se događa u međuvremenu, što se dogodilo sa ovom koalicijom, sa onom vlasti koje su obećavale neke sasvim drugčije modele ponašanja. Pošto ja sumljam očito u nekakvo rješenje koje će doći iz smjera gradske uprave, jednostavno mi ovdje okupljeni građani svjesni opasnosti koja nam se događa, naravno planiramo posegnuti sami za onim što nam je obećano i skupiti tu silnu količinu potpisa, kako također ovi nepravedno postavljeni zakoni traže, iziskuju, i zapravo sami odlučiti ono što je zapravo opće dobro za sve nas. Od nekakvog rješenja od strane ministarstva, grada, gradonačelnika, vjerujem da neće doći, jer su te sve institucije sustavno izigravale bilo ono što su obećale ili ono što su im kolege ovdje savjetovali. Prema tome, mi sami to jednostavno ne možemo i niti smijemo dopustiti. Prema tome, ja se nadam da ćete vi i vaše kolege zapravo naći puno bolji odgovor nekakav na ovo pitanje koje ste nama postavili, dakle što odgovoriti investitoru koji je sudjelovao u korumpiranju tijela na svim razinama Hrvatske. Hoćete li njegovo stajalište prihvatiti kao vezujuće, zakonito i nametnuti ga građanima koji vas plaćaju? Eto.